U velikoj dvorani uz Baziliku Presvetog srca Isusova održano je predavanje o blaženom Ivanu Mercu, čovjeku koji je svoj život posvetio odgoju mladeži u vjeri, a na samrti je Bogu prikazao svoj život kao žrtvu za dobro hrvatske mladeži. Predavanje su organizirali Mercovi orlovi koji djeluju u okviru SKAC-a. Mi zapravo izučavamo Mercov život i nastavimo se što više nadahnjivati nad time da bi jednog dana mogli prenositi ostalima samo Mercove riječi i njegove djela. Ovo predavanje smo organizirali zato što smatramo, i to smo došli smo do toga kroz proučavanje blaženog Ivana Merca, došli smo do toga da je srž i ta jezgra njegovog djelovanja i ono oko čega se sve vrtilo zapravo bila Euharistija. I shvatili smo da baš mi živimo u vremenu kada je došlo čak do nekakve krize Euharistije i među mladima smo uočili da to nije ni dovoljno zastupljeno, da i možda imamo vrlo banalan pristup tako svetom obredu kojeg imamo. Predavač liturgičar Pater Steiner predstavio je crtice iz euharistijskog života blaženog Ivana Merca, liturgijskog čovjeka, i pokušao svima dočarati što je blaženi Ivan Merc vidio u liturgiji, ne samo svojim očima, nego dušom. On je vidio iz svoga srca, iz svoje duše, iz dna svoga bića važnost, smisao i dubinu našeg katoličkog bogoslužja. Imao je ovo unutarnje, duhovno mogli smo reći zrenje, gdje je ulazio u bit i smisao onoga što je za nas tako sveto i važno. U jednoj od najava organizatori su citirali tekst Dušana Žanka, prijatelja blaženog Ivana Merca, iz njegova poznatog članka Homo Catholicus. Zašto nam je Bog kao pojavu poslao katoličkog čovjeka, svjetovnjaka, doktora Merca? Da nam pokaže kako se živi katolički, da korigira i usavrši naš katolicizam. Da smisao našeg apostolata bude crkva, a cilj našega rada nebo, u kojem se moli za naš katolicizam Homo Catholicus, Ivan Merc.